Veliki pozdrav i dobrodošli u novi podcast. Sa mnom je danas Ozana Tomić, profesorica glazbe. Bog Ozana i puno ti hvala što si danas ovdje došla. Hvala tebi na pozivu. Bog svima. Možeš se ti našim gledateljima malo ipak detaljnije predstaviti. Što sve radiš i tko si ti? Detaljnije znači kao stručno i taj dio. Pa da, zašto nešto sam između. Ovdje danas, dobro. Pa dobro si rekla, profesorica glazbe. U biti davnih dana da sam završila taj fakultet, nekad pedagoški, danas filozofski odjel glazbe. U biti ono čim se danas bavim je da sam nastavnica glazbene umjetnosti u 3 osječke srednje škole. 3 ne zato što obožavam raditi pa da nemam slobodan trenutak, već jednostavno zato što je glazba pala na 1 sat tjedno i u srednjoj školi nije u svakoj, kao što u osnovnoj imate glazbenu kulturu. Tako da sam uspjela nekako doći do satnice i zato su 3 srednje. Sva sreća, sve su u Osijeku, tako da ne smijem se žaliti i buniti. A u svoje slobodno vrijeme već sam dugi niz godina, od 1993. pjevačica u Hrvatskom pjevačkom društvu Lipa, od 1996. kod dirigentica dragoj Valeriji Fišbah i naravno cijelom pjevačkom društvu. I od 2009. godine sam umjetnička voditeljica vokalnog sastava Akvarel, a u svoje još slobodnije, zauzetije vrijeme sam majka jednog 11-godišnjaka. Mislim da je to neka dovoljna titula, naših 10 minuta je prošlo i sad mogu ići. Možemo ići. A reci mi, budući da si u glazbi, kao što kažeš, zaista cijeli život, kako je to biti u različitim ulogama koje ti glazba dodjeljuje? Voliš li biti više nastavnica glazbene umjetnosti ili pak umjetnička voditeljica, odnosno kodirigentica? Pa malo ti je teže pitanje. Volim sve raditi. Zaista sam jako sretna što sam se počela baviti glazbom. To nekako moram spomenuti moju sestru i zahvaliti njoj što se tim prva počela baviti. Nekako su me moji onda ugurali u taj svijet i koliko god je to bilo teško u osnovnoj srednjoj školi napraviti neki balans između jedne i druge škole, 2 svijeta i jako malo slobodnog vremena. Zaista mogu reći da sada uživam i da mi je drago što kažeš, što se svim bavim glazbom na različite načine i teoretski i praktično. Tako da, nažalost, ne mogu baš odgovoriti što mi je draže. Super mi je drago što radim s mladim ljudima, radila sam nekada i u osnovnoj školi, radila sam i nekakvim radionicama s još mlađom populacijom. Volim vidjeti kud oni idu, nekad se razočarati, nekad se naravno oduševiti. Volim ih probati nekako usmjeriti u svijet te klasične glazbe, naravno uz poštivanje onoga što i oni sami vole. A isto tako obožavam raditi u sastavima, u zborovima, jer to je onaj praktični dio, gdje jednostavno sve ono što ja učim, što sam ja učila, dolazi na vidjelo. A sad ćemo se malo ipak vratiti u školske klupe. Pa mi reci, kako je to biti profesorica glazbene umjetnosti u srednjoj školi? Jako me zanima zapravo kako ta velika djeca, pod navodnicima, doživljavaju ovaj umjetnički predmet i kako zapravo ti sama doprinosiš da tu cijelu priču učiniš zanimljivijom. Mislim da bi dio pitanja trebale njih u stvari pitati, jer meni je to sve super. Ja to tako probam zanimljivo njima sve predočiti i približiti. Sad, uvijek se nadaš da će se na nekog nešto zakačiti i uhvatiti. To su sad već generacije koje su od mene i mojih godina. Sve si razmišljam kad budem tih 60, što ću ja uopće s tom djecom pričati i podučavati ih, o starom vijeku, o antici i tako dalje. Oni su svjetlosne godine daleko od toga, ali moramo ići dalje. Moramo uvijek vjerovati i nadati se da će shvatiti zašto je bitno poznavanje i te neke povijesti glazbene umjetnosti kao i opće povijesti. Tako da se zapravo posao u srednjoj školi svodi na teoriju, odnosno na povijest glazbene umjetnosti, uz naravno puno glazbenih primjera. Glazba je taj praktičan dio, odnosno taj slušni dio je ono što je najbitnije. Sad, koliko ja to pokušavam njima zanimljivo napraviti, zaista se trudim koliko znam i umijem. Naravno da uvijek ima prostora za napredak i sama znaš da svaka je generacija drugačija, svaki je razred drugačiji, ova metoda tu funkcionira, tu totalno pada u vodu. Tako da moramo biti kao nastavnici jako prilagodljivi.
i osjetiti možda tu situaciju kada se upoznamo naravno s razredom, kada se oni upoznaju s nama. I mislim da im mogu još nekako približiti tu glazbu jer pokušavam uvijek naći neku kombinaciju između klasike i onog što oni možda slušaju. Mislim da im pokušavam zanimljivim zadacima doprijeti do njih i pokazati zašto je bitna ta klasična glazba i zašto je ona temelj današnje moderne glazbe. Tako da evo, ja se zaista nadam da im je lijepo na satima, da se ne osjećaju i ukočeno i nelagodno i znaju da ne moraju kod mene štrebati i tako dalje, da ne moraju biti uplašeni. Jer više cijenim ako neko počne cijeniti, na primjer, operu, ne moraju zavoljeti, ja to nikog ne mogu natjerati, ali ako ju počne gledati na jedan i slušati drugačiji način, moj posao je barem dijelom obavljen. Da. Odlično, to sam baš htjela čuti od tebe. Znači, ti nisi onaj klasični profesor koji zahtijeva puno teorije i svojim učenicima nastojiš približiti glazbu na jedan drugi način, na njima prihvatljiviji način. Pa ja se nadam da, jel sad to uvijek dobro ili nije, smatram se malo i blažom nastavnicom. Ne mogu ulaziti, naravno da je glazbena umjetnost drugačiji predmet od matematike, drugačiji od tjelesnog, drugačiji od likovnog. Ovisi u kojoj školi predajem i gimnazijskim programima, odnosno školama i u strukovnoj školi, to jest umjetničkoj. Isto je velika razlika u školi primijenjene umjetnosti i dizajna i u matematičkoj gimnaziji predajem prvom i drugom srednje. Oni su veliki, ali su mali još. A u tehničkoj školi Ruđera Boškovića predajem četvrtom srednje, blok sat. Znači, to je već velika razlika i kod njih u njihovoj zrelosti i njihovoj nekakvoj predpripremi koju su dobili u stvari u ostalim predmetima, kroz opću povijest, književnost, kroz likovnu umjetnost. Tako da oni već, kada ja pričam o baroku, znaju što je barok, koje su mu karakteristike i tako dalje. Znači, tu je već velika razlika i kod njih. A reci mi kako ti doživljavaš glazbu u svoja 4 zida? Sigurna sam da ti je ona vjerni suputnik koji ti pomaže ventilirati sve ono nakupljeno što možda na izgled ne može izaći uvijek verbalno. Pa ne bi vjerovala, ali ja u stvari jako malo sada glazbe slušam doma. Sad sam u nekoj fazi, vjerojatno zbog tako hobija i poslova i rada sa puno ljudi i srednjoškolskih i kolega, jel da, i roditelja i tako dalje. Jednostavno imam onaj nekakav overload, kak se to već kaže, zvučni i imam veliku potrebu za tišinom doma. Gasite sve, nema radija, nema TV-a, nema ničega. Ali to mi je neka faza, neko vrijeme već traje, pa ne znam je li faza u pitanju ili nije. Ali kad sam sama, kad dođu ti nekakvi trenuci, onda, opet nećeš vjerovat, ne slušam klasiku, već slušam glazbu, rock, pop, koja mi je nešto u određenom trenutku u životu značila. Koja te malo diže onda? Malo me diže, da. Ima i naravno one glazbe koje se pustimo pa smo tužni, jer smo htjeli biti tužni taj dan. Ali jednostavno kad sam sama, onda baš volim po rock'n'rollu raspaliti, tako da evo i cijela zgrada onda zna. Odlično. I njima je onda isto zabavno. Pa, nitko se nije bunio do sada, tako da, nadam se da je. Samo ću se kratko nadovezati na ovo što si rekla, da ti jako odgovara tišina. Znaš i sama da ja volim Montessori pedagogiju, pa Marija Montessori govori da je tišina baš urođena čovjekova potreba i da je puna odgovora zapravo. Što je vrlo istinito. Slušam svoje tijelo, znači dobro mi dođe. Da, mislim i u glazbi tišina nešto uvijek znači. Pauza nešto znači, to je dio glazbe. Tako da i ova tišina nije da ja blejim, nego jednostavno ta neka potreba za filtriranjem, ali vjerojatno u tom cijelom procesu i dumanjem o nečem. Tako da na svoj način nekako procesuiram što se dogodilo. Ali znaš šta, mnogi danas ne mogu biti u tišini, nego posežu za mobitelom, pale televizor. Jednostavno ne mogu biti sami sa sobom u tišini, a onda mi, evo, učitelji u školi koji radimo s malima, imamo taj zadatak od malena ih učiti da je zaista ljekovito biti i u tišini. Da, biti nekad sam sa sobom, jel da, u biti. I u srednjoj školi su isto te problematike velike, mobiteli, priče, zvono koje nikom ništa ne znači ili sve manje njih, jel da, čuje uopće to zvono, komunikacija međusobna, znači sve se mijenja. Nije samo pristup njih prema glazbi, klasičnoj pogotovo, nego
društva kao takvog, jedni prema drugima. Da. A osim što radiš u školi, idemo se sada vratiti na ono još drugo što radiš. Već si dugo vremena kod dirigentica naše Lipi, no isto tako i umjetnička voditeljica akvarela. Pa nam reci par riječi o tome. Možeš nam malo predstaviti i Lipu s jedne strane i akvarel s druge strane. Pa neću reći dvije krajnosti jer jedno je proizašlo kao iz drugoga. Lipa, moja velika ljubav i jedna velika zaista sreća u biti u životu. Zato što 1993. godine mene je tadašnja dirigentica Vesna Svalina pozvala iz srednjoškolskog zbora glazbene škole da dođem pjevati i tamo. Naravno, kakav si onda mlad, lud i tako svi te živciraju, jel da ja sam tamo došla na probu i šta sad ja tu imam, onda se kuhao još i čaj i tako dalje, ali nekako, mislim, s tim svojim prgavim stavom ja sam dolazila i dalje na probe. Stekla neke prijatelje, jel da, poznanike, vidjela kako je to zaista divno kad se družiš s ljudima koji imaju iste interese, kako je to pozitivno, kako je to jedno lijepo, ružno ću reći, utrošeno vrijeme, jel da? Ali nešto zajedničko stvarate, bez obzira sad na nagrade i tako dalje. Tada dolazi 95. godine valjda Valerija umjesto Vesne sa Lidijom. Lidija odlazi, to tako kod žena bude, jel da, rodiš pa odeš pa brineš o tom djetetu i tako dalje. I u tom trenutku mene Valerija pita hoću li biti njena pomagačica, u stvari kod dirigentica. Ajde, hoću, jel da, imam glazbeno i to. I u tom trenutku uopće ne shvaćam što mi žena u životu daje, jel da. Ali naravno, moraš nekad malo biti hrabar i lud, koliko god te to možda straši nešto novo u životu, trebaš stati sad tamo i pred starije ljude, jel da, šta ću ja sad tu raditi. Ali evo sad s odmakom od 5-6 godina, koliko je prošlo od tada, sam joj jako zahvalna što mi je to ponudila, jer to je jednostavno dio mog života i to ne bih ni za što mijenjala. Da. 2009. godine Ivana Jalan, Krešimir Pečar, možda sam sad nekog zaboravila, Maja Varga Pajtler, žele si napraviti svoju skupinu, jel da, pjevačku, jer su oni isto lipaši i bivši lipaši. Davor Solanović? Ne, Davor je poslije došao. To kronologiju, to ne možemo ni pamtiti. Kako sam ga htjela ući? Ne. I oni žele se početi baviti malo drugačijim, jel da, načinom pjevanja, odnosno obradama modernih pjesama. I to se sjećam kao i dan danas. Ivana Jalan me vozi s jedne probe Lipe kući i na parkingu kao, hej, šta kažeš da ti sad dođeš tu malo s nama, ma neće ti to puno oduzimati vremena, dobro, ali stvarno nemam vremena, neće. I naravno pristajem na to, jer ne mogu još reći ne u životu. I tako počinju probe. Jednom tjedno, 2 put tjedno, nedjeljama, srijedama, pa ajmo projekt ovaj, pa ajmo projekt onaj i to vrijeme naravno teče, evo 2023. i dalje sam tamo. A Davor Solanović, Marina Hlupić, jel da, ta ekipa se mijenjala naravno tijekom vremena, tako da su oni došli nešto malo kasnije, kada smo izabrali ime vokalni sastav Akvarel i kada je bila odluka da zapravo bude od svake dionice po 2 glasa. Eto, i onda život nosi svoje, jel da, promjene se događaju i dan danas, ali nekako se držimo, glava je iznad vode još. Da, a možeš nam svakako spomenuti neke od značajnijih nagrada i festivala na kojima ste bili? Akvarel? Da. Akvarel nije previše išao na festivale, da, ali to su bili festivali tipa zagrebački ili je bio neumski, ne znam gdje smo se još prijavljivali. Znači, to nisu bili festivali sad klasični kao što Lipa zna ići za nagrade i tako dalje ili nekakva natjecanja. Bili smo na natjecanju Bili smo na natjecanju Vokal Maraton, čiji je umjetnički stvari voditelj, direktor bio Olja Dešić i tamo smo njega upoznali. Naravno, nikakvu nagradu nismo osvojili, nego smo se baš susreli s tim svijetom i kako u stvari ti vokalni sastavi zvuče i rade vani. To je bio reality check. Ali smo upoznali divnog prijatelja, divnog suradnika, našeg, možemo reći, mentora, aranžera, producenta, sve, jel da? Preko njega upoznajemo Belana, s Belanom nastupamo na Retroopatijskom festivalu i tako dalje. Znači, tu ima baš
puno lijepih trenutaka i momenata koji su se nizali nekako Da. jedan za drugim i vidiš kako ti se stvarno otvaraju neki prozorčići vrata, Da. ništa to nije bilo ni materijalne koristi, ali da, niti sad nekog naslikavanja, nego jednostavno jedan svijet u koji kad je akvarel počeo, nitko ne bi mislio da će doći ući. Da. I bili smo na jednom baš natjecanju i tu smo osvojili zlatnu plaketu, diplomu, kako se već zove, to je bilo u Rovinju, a u grad smo otišli malo vidjeti gdje smo, što smo, Vokal Total, jedno turbo natjecanje gdje imaju natjecanje i za sastave, imaju natjecanje i za beatboksere i to je baš bilo onako dobro isto vidjeti gdje smo, što rade drugi, kako zvuče drugi i onda shvatiš kakvih sastava ima na ovom svijetu, da je to da, Perpetuum Jazzile kao zbor da, ovi Pentatonixi da, ali ima još hrpa njih za koje nitko nije čuo, a koji su 10 puta bolji. Ja. Da, divno. Eto, onda ti je ipak bilo zapravo drago što si poslušala Alana i Ivanu i što si pristala. To mi je uvijek zašto to pričam, zato što je bilo neće to puno, jel da, ništa to, malo samo tvog vremena i kako to krene, jel da, i dan danas pretvori se u imamo... nešto prekrasno. Naravno, mislim, bude i teških trenutaka, bude već da ti je dosta svega, jel da, sve je to normalno, nije normalno nalaziti se već 10 godina nedjeljom, jel da, popodne kad bi čovjek baš malo zaspao i odspavao. Ali evo, nekako idemo. Uvijek se neko nađe ko nas malo, jel da, podigne. Da. Tako da drago mi je što sam s tom ekipicom, što ih znam i što nadam se proizvodimo nešto pozitivno. Da, lijepo. Evo za kraj, budući da nas prati puno odgojno-obrazovnih stručnjaka koji radi s djecom. Nisi mi to rekla, da. Pa evo sad ti kažem. Imaš li možda neki savjet kako toj djeci i onoj velikoj, ali i maloj, kako im prenositi ljubav prema glazbi na maštovitiji i originalniji način? Ja sam ti malo sad otišla od tog svijeta malih, znaš, pa malo razmišljam više teoretski, onako srednjoškolski, tako da... Možemo se onda bazirati na velike. Na velikima, nemojte ih daviti. Ali ne, to je odličan savjet. Ja te podržavam u potpunosti. Znaš šta, svi smo mi drugačije osobe, tako da smo i svi drugačiji nastavnici, i profesori, i učitelji. Tako da mislim da samo moraju biti dosta fleksibilni i moći se prilagoditi generacijama. Ne podilaziti, nego baš prilagoditi i osjetiti taj trenutak. Biti u korak s vremenom. Tako je, u korak s vremenom, u korak s današnjim djecom, ne pilat po onom, u naše vrijeme je u naše vrijeme, više nije to, jel da, vrijeme. Tako da ne znači to robovati digitalnim alatima, jel da u jednom trenutku smo svi to koristili i tako dalje. Jednostavno je to djeci to postalo nekakvo zasićenje, tako da mislim da baš moraš osjetiti trenutak u kojem nešto možeš, kojem nešto ne možeš. Uvijek naravno drž fige da će se nešto primiti, jel da, kod njih od toga što predaješ i ako može, ja bih u biti totalno i promijenila nastavu pa bih više išla s njima gledat muzikle, gledati opere, gledat koncerte, ali to s današnjim konceptom nastave je jako teško, jer ti moraš tražiti privole, ti moraš djecu izvlačiti iz školskih klupa i tako dalje. Ali bez obzira na sve to, kad oni imaju nastavnika, odnosno profesora koji osjeća glazbu i prenosi im to, vjerujem da puno toga mogu zapravo dobiti i primiti. Pa ja se nadam, iako nekad malo posumnjam u to, znaš, kad gledam te generacije, jel znate, ne znam, Queen, pa moram sakriti pogled, ne znam koliko će biti ruku uopće, pa ne znam, jeste čuli za ovo, za ono, pa 1-2 ruke, pa neka generacija bude da svi znaju. Nažalost, mislim da je, ne govorim za sve, ali da dosta njih ne zna što bi, ne zna što bi čitalo, ne ide u kino, ne raspravlja o tom što mogu gledati kao ekipa u kinu, ne znaju što bi slušali. Mislim da su im ti sati od 45 minuta predugački, to su jednostavno generacije brzog i kratkog pisanja. Neki dan su mi rekli, ja sam rekla, vama su Facebook objave kao dugačke, kažu oni, pa da, kakve objave, to je sad snimak od, ne znam, 5 sekundi i to je to. Znaš što sam malo ostala isto paf, tako da... TikTok generacija. TikTok generacija, da. Tak. Baš ću se samo kratko još nadovezati. Sjećam se da sam ja isto neki dan
u školi pustila Parni valjak, baš mi se slušao Parni valjak, nisam ga 100 godina slušala i pitam ja djeco, tko je čuo za Parni valjak? Dvoje djece, od njih 23 je diglo ruku. I to zašto roditelji slušaju? Da, na putu od škole do kuće u autu najčešće. I onda sam im dala domaću zadaću i rekla, molim vas, u ponedjeljak mi recite koju ste pjesmu izabrali i što ste poslušali od Parnog valjka. I dolazi mi jedan dječak i kaže, učiteljica, onako sam ponosan, ja sam poslušao jednu pjesmu od Parnog valjka i malo mi onda i otpjeva, tako da sam bila baš ponosna, ali evo da, baš se slažem s time što govoriš. I ja primjećujem tu problematiku i kad smo mi bili u školi i pisali one leksikone i biografije, uvijek je bilo pitanje najdraži pjevač, najdraža pjevačica, najdraža grupa, pjesma. Kad danas pitam svoje učenike imaš li najdražeg pjevača, ne znaju čak ni ime pjesme, tako da je zaista velike su razlike od onda i evo sada. Jesu, dan danas se može naći neko s Parnim valjkom, ali ja isto imam drugi srednjak, ako je glazba 20. stoljeća. Jedan od zadataka je da oni prezentiraju festival pjevača, pjevačicu, grupu, što god. Pa onda nekad malo požalim što sve bude, tako da to su neki pjevači, pjevačice koje ne bismo mi spominjali, niti bismo ih uopće razmatrali u nekom ozbiljnom glazbenom smislu. Ali opet evo, bitno je u toj cijeloj priči možda i njima dati slobodu da se ne osjećaju... Apsolutno, ja sam zato, ja kažem, to je njihov odabir. Oni meni moraju obrazložiti zašto su im ti ljudi došli s njima na to prezentiranje. A onda u krajnjoj liniji uvijek se to može raščlaniti pa nekako nek shvate da i oni imaju tekst, i oni imaju melodiju, i oni imaju nekakav instrument koji se svira, a sve se to nalazi i sve je baza toga u klasičnoj glazbi. Tako da opet se moramo vratiti na taj dio. Istina. Evo, s ovim ćemo zaključiti. Hvala ti puno, Ozana, što si danas podijelila svoje iskustvo s nama i što si danas bila moja gošća. Hvala tebi. A vi, dragi gledatelji, ukoliko možda nemate dovoljno ideja kako organizirati sat glazbene kulture ili glazbene umjetnosti, a možda vas zanima s druge strane i muzikoterapija, svakako kliknite na poveznicu u opisu videa jer ćete pronaći sve detalje o edukaciji na kojoj upravo učimo kako u nastavu uvesti određene elemente muzikoterapije. Lijep pozdrav!